Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, sa nalo ove riječi sad ponavlja, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Sada ćemo donijeti šehadet, proučiti ga na arapskom jeziku. Ja ću izgovarati polako riječ po riječ, a ti ponavljaj za mene. Ešhedu en, la ilahe, illa Allah, ve ešhedu enne, Muhammeden, Abduhu ve Resuluhu. Sad na našem jeziku, ja srcem vjerujem i jezikom očitujem da je samo Allah Bog. I srcem vjerujem i jezikom očitujem da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Sađidu Karabek da nam se približi i Hafizovicu Tahiru Matić isto tako da nam se približi. Ustani si. Ne, ne, ono će ustati. Ustat će ono. Ja bih želio... Ne treba stolicu ništa. Evo da ću mikrofon. Ne treba. Naša profesorica će kao i prošli put, da uruči našoj novoj sljedbenici Slaneli jedno cvijeće, jedan skroman poklon i da je obaspe sa nekoliko lijepih toplih riječi. Selam aleikum. Vrlo cijenjeni imam Efendija, naš hađi Adi Efendija. Poštovana ulemo, cijenjena braćo, drage sestre. Draga naša Senela, ponosni smo i radujemo se da je u našem Mežđutu rodila se još jedna divna mlada muslimanka. Neka ti dragi Allah ovaj put učini tako lijepim, sretnim, da sa svojim mužem i familijom koju imaš i porod koji ti Allah dadne, amin, budeš na pravom putu. Amin. Draga Sanela, moj umjet cvijeća je vrlo skroman, ali ja te molim, on je simboličan. Neka pupoljak ti koji si tvoj muž uzme u ruke i neka ga čuva, neka se razvija i cvjeta u sreći, u ljubavi, amin, i najvećem zadovoljstvu. Amin. Pazi na roditelje, bez obzira koje su oni vjeruju, jer ti si jedno dijete koje si zaslužila svako poštovanje. Sretna budi i neka te Allah da u ruke Kur'an koji će biti ti putokaz i vođa u tvom životu. Amin. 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 Ovo van